Općenito projekt Pakovan, izuzetno sam zadovoljan sa svim odrađenim projektnim aktivnostima koje su evo i sa strane grada Tuzle, Bosne i Hercegovine i sa Crnom Gorom i općinom Njemci. Mi smo pri kraju svih projektnih aktivnosti i mislim da će zasigurno u roku od kojim je i zadan biti sve projektne aktivnosti gotove i završene. Što se tiče same Hlinčice, vrlo lijepo izletište i zasigurno da će svim mještanima, to jest građanima grada Tuzle, ali isto tako i njihovim gostima koristiti za odmor i rekreaciju.